Krajem srpnja u evidenciji Osječkog ureda Zavoda za zapošljavanje zabilježena je 32.941 nezaposlena osoba, što je 4,7% više nego u lipnju i 5,3% više nego u srpnju prošle godine. Veliki broj novoprijavljenih, njih čak 4.069, u evidenciji je ušao iz radnog odnosa, a od toga dobar dio po završetku javnih radova. 955 osoba u evidenciji je ušlo iz redovnog školovanja. Iako u mjesecu srpnju bilježimo povećanje za 2,4% se više osoba zaposlilo nego u prethodnom mjesecu s evidencije zavoda ili 7,9% više u odnosu na 7. mjesec 2011. Isto tako zbog povećanog broja novo prijavljenih iz radnog odnosa, iz redovnog školovanja, evo nažalost bilježimo porast broja nezaposlenih na evidenciji područne službe Osijek. U stanju u kakvom se trenutačno nalazi naša zemlja, čini se kako od gubitka radnog mjesta više nisu sigurni ni visoko obrazovani. Povećanje broja nezaposlenih u odnosu na prošli mjesec zabilježeno je tako kod svih obrazovnih razina, no najizraženije je upravo kod osoba sa završenim fakultetom kojih je više za 13,5%. U pravilu tu je fluktuacija velika i mi se kažem kroz ove mjere koje se provode se pokušavaju iznaći što je moguće bolji način i ponuditi nešto poslodavcima da bi se odlučili evo na ovo vrijeme zapošljavanje mladih visokoobrazovanih osoba koje su, kažem, jedna od glavnih ciljnih skupina i koje su u biti pokretač svega na ovom našem području. Unatoč nacionalnom programu stručnog osposobljavanja za rad, najveći problem kod mladih je i dalje nedostatak radnog iskustva. A iako je ove godine na Jadranu zaposlen do sada najveći broj osoba iz Osječko-baranjske županije, njih 2342, i dalje se bilježi smanjenje potrebe za radnicima. U mjesecu srpnju, znači, imamo zabilježena 883 slobodna radna mjesta koja su oglašena kod nas. To je za u odnosu na isto razdoblje prošle godine, znači na isti mjesec, to je povećanje za 266 radnih mjesta ili 43,1%, ali je smanjenje u odnosu na prethodni mjesec za 18,3%. U srpnju je povećani broj korisnika novčane naknade za 2,4%, odnosno za 113 korisnika. Spomenimo kako je smanjeno prosječno trajanje nezaposlenosti, no razloge nažalost ne treba tražiti u povećanom zapošljavanju dugotrajno nezaposlenih, već u velikom broju novoprijavljenih.